Pa dobro, drago mi ako je predavanje probudilo Žatiku. To sam ja onako malo izvezanja rekli da je uvijek i treneri se i druže i skupi se to svega i onda je treći dan ujutro uvijek bude ovako malo. Ali možda je dobro, možda je tema dobra da ih je probudila malo, da je malo agilnosti i malo dobre obrane i finti. A što se tiče toga, ok, mislim da je s predavanjem teško, ja sam mogu reći da sam zadovoljan, nisam to valjda bi trebalo pitati tribinu, ali mislim ok, dečkima je isto teško. I oni su treći dan, nedjelja ujutro, to uvijek sjeti kad si ono peti dana pripremamo, onaj peti dan ujutro, to bolje da nismo ni došli. Tako da je to ok, mislim, a seminar ko seminar je uvijek bio dobar, evo nije ni slučajno. Dragan Arđić to rekao i sam sam bio dosta po seminarima negdje i vani i mi kao i u svemu najmanje cijenimo svoje, ali mislim da smo na visokom nivou. Da, hvala puno. I meni je lijepi osjećaj biti ponovo tu i jako mi je drago da mogu biti dio hrvatskog rukometa, pogotovo seminara, i uvijek se veselim kad dođem na seminar, ali evo 9 godina me nije bilo. Meni je seminar uvijek odličan, meni je to takav jedan skup koji ima takvu jednu pozitivnu atmosferu. Mi treneri se družimo, cijelu godinu se takmičimo, međusobno natječemo, pričamo, razgovaramo, analiziramo utakmice, pričamo o drugim protivnicima, sam podođemo tu, pričamo opet naravno o rukometu, uz piće, uz razgovor, uz dobra predavanja. I meni je taj seminar posebno gušt uvijek bio, predavanja su uvijek dobra, kvaliteta je prisutna, mi smo sigurno jedan od boljih seminara u Europi i mislim da ljudi svi se dobro osjećaju ovdje, evo ja pogotovo koji sam evo tu nakon dugo, dugo vremena, ali zaista uživancija i lijepo je biti dio ovoga. Pa na ovaj način je naravno lijepo, ali mi razmjenjujemo mišljenja, inače kontaktiramo puno i Šoka i Bota i ja i Dragan Arđića, nismo toliko susretali, ali sigurno ćemo u budućnosti više susretati, ali meni je drago da se evo desilo bar jedno pitanje iz publike, do sad nije bio slučaj, bilo bi mi još draže kad bi ljudi ostajali i na tom okruglom stolu i postavljali puno pitanja, jer mi smo sigurno spremni odgovoriti i probati im dati najbolje rješenje koje u tom trenutku znamo.